Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Trgovina se oporavlja nakon velikog udara pandemije, a sektor se neće vratiti na staro normalno, jer će se promjene u navikama kupaca i modelima prodaje zadržati. Internetska trgovina postala je jedan od primarnih kanala prodaje, no mnogi i dalje vole kupovati u prodavaonici, no ne žele čekati na blagajni. Stoga većina prodavaonica najavljuje mogućnost kupovine bez blagajne. Kupci već sad mogu kupovati samo s mobilnom aplikacijom, a novac im se automatski skida s računa. Više o novim načinima kupovanja doznajte u emisiji. I ovo su naše priče. Kako razlikovati domaće od uvoznih jagoda i je li to voće najpodložnije zadržavanju pesticida? Tko sve treba imati uvid u bankovne račune građana? Neretvanske, vrgoračke ili purgarske. Stigle su domaće jagode. Problem je što trgovci kupce često dovode u zabludu, jer pod etiketom domaće prodaju uvozne jagode koje bi trebale biti jeftinije. Uz to, kad je riječ o jagodama, problem može biti i prisutnost pesticida te dodatnih kemikalija koje se upotrebljavaju radi održavanja svježine. Domaći proizvođači tvrde da za njihovu jagodu nije potrebna kemija, jer ujutro ubrana isti dan dolazi do kupaca. No kako je prepoznati? Domaća ili uvozna, za prave znalce dvojbe nema. Baš domaće. S razlogom da kako. I razlikuje se, dosta je, mislim, ono, i u slatkoći i u svemu se razlikuje. A to nije slučajno. Sve zavisi od sorte i vremena. Mislim, ono, ako vam je sunce i ako je toplo, normalno da jagoda brže izori. Ako nije, ako je kiša, normalno da, da stane. Smeta joj i vjetar, a ne voli ni minuse, pa je premda skuplja plastenička proizvodnja za jagodu bogom dana i višestruko korisna. Daje nam jednu fleksibilnost i recimo puno manje tretiranja te jagode. Tako da mi stvarno nemamo nikakvih problema kod tih analiza u bilo kojem momentu. Čast smo kao OPG u Global Gapu, znači dobroj poljoprivrednoj praksi, gdje u bilo kojem momentu neko može doći ovdje, uzeti jagodu, dati je na analizu i da bude siguran da je to to. Pa problema s plasmanom nema, bilo da je u pitanju purgerica ili neretvanska i jagoda iz Vrgorca. Po kvaliteti sigurno smo među, ne u Europi nego u svijetu, a to su kupci prepoznali i po okusu i mirisu i po svježini. Mi uberemo jutri, to odmah se plasira, znači najkasnije sutra ujutro je na tržnici ili gdje god. Imamo svjež proizvod i ubran u optimalnoj fazi zrelosti za razliku od uvoznih jagoda koje dolaze u nešto ranijem stupnju zrelosti i nemaju tu svježinu kao što imaju i okus kao što imaju domaće jagode. Ali ne bilo kakve. Naša proizvodnja se bazira 90% na jagodi Kleriju. Ta sorta za nas proizvođače možda i nije najisplativija jer ne daje one količine koje bi mogle dati neke druge sorte. Međutim, kvaliteta je neusporediva sa bilo s čim. Da je tako karakterističan okus i miris i boju. Splet klime u Vrgorcu koja je ono idealna, ja bih rekao i samo tlo i priroda i izvori pitke vode kojima se ta jagoda navodnjava, to je sve zaokruženo jednu cjelinu koju čini Vrgoračku najboljom. I na tržištu i tekako traženom, a ništa manja pomama nije ni za purgericom. Naše jagode su prepoznatljive. Na štandovima koji su označeni jagodica purgerica, svaki štand mora točno pisati koji je OPG. Vodi se jako računa na tim štandovima da je stvarno jagoda ubrana toga dana. U našem pravilniku isto tako postoji spisak i sorti koje se smiju prodavati na takvim štandovima, tako da ljudi već manje više to i prepoznaju. Brendiranje nije samo radi brendiranja, nego stvarno da postignemo tu neku razliku. Baš kao i Vrgorčani. Ove godine smo krenuli sa jednom drugačijom košaricom bojom. Prije je bila plava. Krenuli smo u to čisto da nas neko ne kopira. Jer smo vidjeli da se robna marka naša koju smo mi stvorili, Vrgoračka jagoda, počela kopirati od svakoga. Zelenu košaricu sa natpisom Vrgoračke jagode Hrvatska, ta bi trebala biti 100% iz Vrgorca. 120 udruženih vrgoračkih proizvođača s milijun sadnica ove će godine ubrati do 600, a u dolini Neretve s 40 hektara očekuju i 900 tona jagoda. Neće biti neke bogate zarade, ali platit ćemo troškove i zaradit ćemo nešto ako ostane otkupna cijena na ovome nivou. Od gnojiva, sadnica, folija i sustava za natapanje do radne snage. Poskupilo je sve i to nemalo, pa mora i jagoda, objašnjavaju proizvođači. No potrošačima kažu cijena, za razliku od vrhunske kakvoće kad su jagode u pitanju, nikad nije ni bila presudna.
U studiju pozdravljam Aleksandra Mešića s Agronomskog fakulteta u Zagrebu. Dobrodošli. Dobar dan. Jesu li jagode, kao što se povlače ovih dana po medijima, one koje najviše upijaju te pesticide i može li se uopće iz jagode koju smo kupili ukloniti taj pesticide? Pa teško je govoriti o određenoj vrsti voća da je ona jako izložena pesticidima, jer svi potrošači bi morali biti sigurni, neovisno o tome koju vrstu voća, povrća ili druge hrane koriste, da je ta hrana posve bezopasna za njih, da ne sadrže uopće pesticide koji bi mogli na bilo koji način ugroziti njihovo zdravlje. Evo, sezona je jagoda, kakva su vaša saznanja? Trebamo li biti oprezni s uvoznima, domaćima ili s jednim i drugima? A jako je teško generalizirati. Kada se govori o sigurnosti hrane, pesticidi sami po sebi uvijek predstavljaju određeni rizik. Međutim, ako se koriste kako treba, onda toga rizika zaista ne bi smjelo biti apsolutno nikakvoga po potrošače. Ako bi gledali koja je najslabija karika u tome cijelome lancu sigurnosti hrane, onda bi to svakako bili proizvođači, odnosno ljudi koji primjenjuju te pesticide. Ukoliko su oni nedovoljno educirani, ukoliko ne znaju što rade s pesticidima, tada taj rizik zaista postaje i realan. Kolika je dopuštena količina pesticida, možemo li to tako reći, pri tretiranju nekog voća i povrća? I pridržavaju li se svi oni koji bi se toga trebali pridržavati ili ono, mnogi koriste, možemo tako reći, rupe u zakonu, ono, žele imati proizvod što prije i da što ljepše izgleda? Količine pesticida koje su dozvoljene na prehrambenim namirnicama su izrazito niske. Red veličina je manje od 1 mg na kilogram tih namirnica. Međutim, koliko se god nama to činilo malo, jednostavno te zakonske propise, njih se trebamo držati. Jer u slučaju da je veća količina, predstavljali bi kroz dugotrajnu konzumaciju, kroz više godina, potencijalne rizike po zdravlje ljudi. To ne bi bili rizici da bi netko sad eto pao mrtav, umro od toga. To bi bilo usporedivo recimo sa rizicima koje nosi pušenje, koji nosi konzumacija alkohola. Ali dok su pušenje, konzumiranje alkohola ili neke druge nezdrave hrane izbor same osobe za sebe, jednostavno ne može vas netko izlagati pesticidima koji predstavljaju rizik protivno vašoj volji. Znaju li proizvođači, pogotovo oni stariji, kvalitetno i dovoljno koristiti preporuke koje im se nameću oko korištenja tih pesticida? Mnogi kažu oni to sve onako od oka rade, a to nije dobro. Pa pesticidi mogu predstavljati veliki rizik ukoliko se kroz cijeli život unose u nedozvoljenim količinama u ljudski organizam i zaista bi im trebalo posvetiti puno veću pažnju nego što mi danas posvećujemo. Trenutno se donosi novi zakon o održivoj uporabi pesticida i mislim da imamo i mogućnosti, a i potrebu postrožiti kriterije za ljude koji su uključeni u cijeli proces davanja savjeta s pesticidima, njihove kupovine i primjene. Često možemo pročitati razno razne savjete kojima nas pozivaju kako bismo, dakle, očistili određeni prehrambeni proizvod, voće, povrće od pesticida, pranje u soli, mlazom tople, hladne vode. Je li pomaže to išta? Pa u većini slučajeva nam to neće pomoći. Ako bismo baš pokušali nešto generalno zaključiti, onda bi mogli reći da sve neke blago lužnate otupine bi mogle pomoći dodatnoj razgradnji većine pesticida. Mnogi proizvođači koriste pesticide koje nabavljaju u susjednim zemljama, koji su kod nas zabranjeni. Kako tome stati na kraj? A gledajte, to više nije pitanje struke, to je pitanje educiranosti samih proizvođača koji moraju biti svjesni posljedica ukoliko nadležna tijela nađu te pesticide na njihovim proizvodima. A da ćemo stati tome na kraj, to je jednostavno kao krijumčarenje svake druge namirnice preko granice. Gospodine Mešiću, hvala vam što ste bili gost Potrošačkog koda. Hvala što ste me pozvali. Hoće li uskoro bankovnim računima tvrtki i građana moći pristupiti i Državno odvjetništvo, carina, policija, porezna uprava, a ne kao do sad samo Ured Ministarstva financija za sprječavanje pranja novca? Naime, prema europskoj direktivi priprema se zakon kojim bi se uporabom financijskih institucija pomoglo u otkrivanju sprječavanja teških kaznenih djela. No mnogi se pitaju, je li se pretjeralo s brojem institucija koje bi imale pristup računima u bankama, te je li moguća zloporaba podataka?
Tko sve treba imati uvid u bankovne račune građana? Do sad je to mogao Ured za sprječavanje pranja novca Ministarstva financija. Prođe li novi prijedlog zakona, uvid u račune dobile bi i druge institucije koje otkrivaju prevare. Državno odvjetništvo, carina, policija, porezna uprava. Sve sa ciljem zapravo da bi se i olakšalo i istrage i eventualni kazneni progon i sprječavanja samih kaznenih djela. No građani strahuju da bi u njihove račune mogli zavirivati službenici kada to nije potrebno. Privatnost je privatnost. Mislite da se krši zapravo i GDPR možda s tim? Apsolutno. Nije u redu da se uzima, da se ulazi u tuđu privatnost. Mislim da ako nismo nešto skrivili, da možda ne bi trebali. Stručnjaci za zaštitu osobnih podataka u širenju ovlasti ne vide problem, sve dok se vezano i za podatke i za ovlasti postupa odgovorno. Djelatnici koji imaju potrebu ulaziti u takve podatke jer se radi o njihovom dnevnom poslu, oni će i dalje to moći raditi, ali bi to trebali raditi doslovce za onaj predmet koji imaju na stolu i koji se tiče njihovog djelokruga rada i djelokruga ovlasti. Sve preko toga ostaje opet na našim institucijama ako dođe do nekakve povrede da se sankcionira. Jer svjedoci smo da tajno često postane javno, a ono što je javno sakriva se od očiju javnosti. Bojim se da u Hrvatskoj još uvijek tijela javne vlasti nisu svjesna zaštite osobnih podataka, svjesni su ih samo formalno, znači kad se trebaju pozvati na to zašto nekom neće omogućiti uvid u neki spis, u neki podatak i tako dalje, onda svi jako puno pričamo o GDPR-u i kažemo nešto ne možemo dati javnosti zbog GDPR-a. Do podataka će se dolaziti lakše, no problem je kako će se s dobivenim informacijama dalje postupati. Problem koji se javlja u praksi je da iz takvih institucija izlaze određene informacije van. Znači, vrlo često ste i sami svjedoci da postoji nekakva istraga, da postoje određeni tajni postupci koji zapravo uopće nisu javni. Odjednom u medijima izađu informacije koje su tajne. Kada je riječ o zaštiti osobnih podataka, pred zakonom nismo svi isti. Prema našem propisu o zaštiti osobnih podataka postoje određene institucije koje ne mogu biti kažnjene. To su vam mahom državne institucije koje ako prekrše propis, znači izađu podaci o mom bankovnom računu iz recimo DORH-a, njima se neće ništa dogoditi u smislu da će država platiti novčanu kaznu, dok recimo ako takva jedna informacija izađe iz nekakve privatne firme, oni mogu dobiti one milijunske kazne. Pa se zagovara da se s proširenjem ovlasti uvede i proširenje odgovornosti. Činjenica da oni ne mogu biti kažnjeni dovodi do toga da oni ne educiraju svoj kadar o ozbiljnosti, znači zaštite osobnih podataka, da određene informacije ne možete iznijeti niti s članovima svoje obitelji, niti prijateljima, da morate paziti gdje ostavljate određene papire, da u vašem velikom sustavu ima recimo i netko tko ne smije saznati neke informacije, pa da tu morate biti pažljivi itd. Računala danas bilježe sve, pa bi nam utjeha trebala biti činjenica da uvijek postoji trag. Svaki takav ulazak u sustav koji raspolaže ovim podacima se bilježi. Od imena i prezimena, na primjer, referenta u poreznoj upravi, do toga u kojem trenutku je ušao, u kojem trenutku je izašao iz tog pregleda podataka, pa i primjerice da li je izvjesni dokument se printao čak. Dakle, postoje jako, jako detaljni zapisi o tome tko gleda i kada vaše podatke. U zaštiti osobnih podataka još smo na početku. Mnogi tih prava nisu ni svjesni. Još uvijek ta razina osviještenosti nije možda na dovoljnoj razini, pa imate situacije kad vidite primjerice državni vrtić da na Facebooku objavljuje fotografije malodobne djece, da se ne potpisuju privole, da se koriste u marketinške svrhe i još jako, jako puno takvih situacija. Jer danas se o pojedincu mnogo može doznati ako se osobni podaci olako shvate. Kako bi što više smanjila ovisnost o ruskoj nafti i plinu, Europska komisija pozvala je građane u pomoć. Zbog energetske krize koju je pogoršao rat u Ukrajini, većina kućanstava plaća više račune za grijanje i struju. Budu li se europski građani pridržavali desetak jednostavnih pravila koja su osmišljena u suradnji s Međunarodnom energetskom agencijom, kućanstva mogu u prosjeku štedjeti do 500 eura na godinu. Europa se suočava s energetskom krizom zbog rata u Ukrajini. U planu je smanjenje ovisnosti o ruskom plinu.
Kako bi što više smanjila ovisnost o ruskoj nafti i plinu, Europska komisija pozvala je građane u pomoć. Potrebno je više raditi od kuće i tako smanjiti upotrebu automobila, ograničiti brzinu na autocestama, više se koristiti javnim prijevozom, smanjiti grijanje i pažljivije regulirati temperaturu na klimatizacijskom uređaju. U Nizozemskoj građani paze na svoje troškove, osobito kad je riječ o grijanju. 18-19 stupnjeva. Ako je temperatura niža, vadim deku. Nikada nismo jako grijali, a sada grijemo još manje. Ako namislimo na 19-20 stupnjeva, osjećam se kao da se kuham. Nizozemska vlada potiče građane da poboljšaju energetsku učinkovitost svojih domova, a mjere uključuju bolju izolaciju, solarno grijanje vode, toplinske crpke, ventilaciju s funkcijom povrata topline, te solarne panele. Mislim da mnogo ljudi ne zna da subvencioniramo 30% svih mjera vezanih za izolaciju kuća. Osim toga, za ljude koji ne mogu uzeti kredit, imamo fond za grijanje. Savjeti su namijenjeni svima, ali na kraju svaki pojedinac sam odlučuje. Ali uvjeren sam da mnogi Nizozemci žele pridonijeti ublažavanju posljedica klimatskih promjena i postati manje ovisni o ruskoj energiji. Tako će Nizozemska pokušati povećati uštedu energije za 1,5% na godinu. Budu li se evropski građani držali pravila o štednji koja su donesena u suradnji s Međunarodnom energetskom agencijom, kućanstva mogu u prosjeku uštedjeti i do 500 eura godišnje. Sud Europske unije odlučio je da obeštećenje za konvertirane kredite nije pod njihovom direktivom o zaštiti potrošača. Dužnici u nekadašnjim švicarskim francima koji su kredite konvertirali razočarani su jer će opet morati čekati. Naime, Europski je sud odluku o tome prepustio Vrhovnom sudu u Hrvatskoj. Hrvatska udruga banaka poručuje kako je tom odlukom potvrđeno njihovo stajalište da je u Hrvatskoj konverzija provedena zakonskim rješenjem koje je bilo obavezujuće za banke, a dobrovoljno za potrošače. Evo još nekih vijesti. Prema istraživanju provedenom na uzorku od 805 ispitanika u Hrvatskoj, 91% njih smatra da zbog poskupljenja trebamo povećati domaću proizvodnju hrane. Njih gotovo 80% smatra da će rast cijena utjecati na njihove kupovne i prehrambene navike. Više od polovine građana, njih 52%, izjavilo je da će kupovati jeftiniju hranu, odnosno proizvode i brendove. Trećina ispitanika pak odgovorila je da će kupovati manje nego prije. 84% građana zabrinuto je zbog poskupljenja, dok njih 62% strahuje od nestašice hrane. Građani se slažu da zdravstveni i sigurnosni standardi hrane ne bi smjeli biti dovedeni u pitanje zbog problema u opskrbi. Svjetski prehrambeni div Kellogg's tuži britansku vladu zbog novih pravila, prema kojima žitarice s visokim udjelom šećera neće smjeti biti izložene na istaknutim mjestima u trgovinama. Iz kompanije kažu da nova pravila ne uzimaju u obzir nutritivnu vrijednost mlijeka koje se uglavnom jede s tim žitaricama. Naime, nezavisno istraživanje pokazalo je da kupci u 92% slučajeva žitarice jedu s mlijekom ili jogurtom. Prema novim pravilima u Britaniji, proizvodi obuhvaćeni ograničenjima neće smjeti biti izloženi na blagajnama, ulazima u trgovinu, uz prolaze, niti će se smjeti prodavati putem interneta. Dio stručnjaka smatra da je formula kojom se vlada koristi za mjerenje nutritivne vrijednosti žitarica pogrešna i da se ne provodi legalno. Tvrtka Sandoz u suradnji s Agencijom za lijekove i medicinske proizvode Halmedom iz prodaje povlači lijek Lekotam od 1,5 i 3 mg. Navedene serije lijekova povlače se iz regulatornih razloga. Naime, serija lijeka može biti u prometu najdulje 18 mjeseci nakon isteka ili ukidanja odobrenja za stavljanje u promet, ako joj prije ne istekne rok valjanosti, kažu iz agencije. Posljednje dvije godine mijenjaju se načini kupovanja. Istraživanja o potrošačkim navikama pokazuju kako kupci očekuju da im trgovci nude nove mogućnosti plaćanja. Trgovci to upravo i čine. Neki u prodavaonice uvode robote ili vam omogućuju kupnju bez kontakta s prodavačem. Drugi se vraćaju tradiciji i uvode spore blagajne s prodavačem jer kupci traže da imaju dovoljno vremena na blagajni kako bi pospremili kupljeno i razmijenili riječ dvije. Blagajne sve su popularnije u Francuskoj.
Najviše su im se razveselili umirovljenici, koji pri kupnji mogu polako i smireno porazgovarati s blagajnicom i bez žurbe platiti račun. Čovjek se na ovoj blagajni ne osjeća kao broj. Možemo malo razgovarati s blagajnicom, lijepo je. Proveli smo malo vremena na blagajni jer s vremenom se poznajemo i mislim da i one nas prepoznaju. Istina je da postoje blagajnice koje ne vole previše pričati, ali sam ja to jako volim, a to me veseli. Cilj je ponovno humanizirati supermarkete. Nekim kupcima ovo je katkad jedini put da izlaze van. Checkout BlaBla koncept je koji dolazi iz Nizozemske i testira se u nekoliko trgovina. Ljudi trebaju ovu interakciju. Postoje trenuci kada dođu samo po jedan kruh, na primjer, i odvoje si vremena, odvoje 20 minuta za razgovor. A ja, ako nemam klijenta, tu sam za razgovor. Kupci u Francuskoj odobravaju ovaj usporen model plaćanja u trgovinama, no mnogi su skloni i beskontaktnim, brzim, samonaplatnim blagajnama. Zbog nedostatka radne snage, ali i novih digitalnih trendova, tvrtke ulažu u inovacije. Već 2013. godine smo implementirali jedan novi sustav koji se koristi u manjem broju prodavonica, to je sustav samoskeniranja ili self-scana, pri čemu kupci sami skeniraju svoje proizvode za vrijeme kupovine i u tom procesu nakon toga u principu nisu dužni ići na blagajnu, već samo predaju uređaj s kojim su skenirali, naplate im se proizvodi i odlaze kući. Istraživanja o navikama potrošača pokazuju kako oni očekuju da im trgovci nude nove načine plaćanja. Trendovi u svijetu pokazuju praktična rješenja za kupnju poput self-checkouta i korištenja robota. Ono što je sad najveća novost u Hrvatskoj je u biti ono što se zovu tamni dućani, dark stores. Znači, kompanije tipa Glovo, Volt, oni u biti rade dućane koji nisu pristupačni za javnost, nego samo za dostavljače. I vi preko interneta naručujete robu, a dućan u biti ne postoji, nego vam dostavljač dostavlja. Sve plaćate preko svog smartfona, ne morate ni biti kod kuće, može neko drugi zaprimiti, možete naručiti dostavu i tako. Tako da trgovina budućnosti će biti automatizirana, i ne samo trgovina, nego cijeli distribucijski tijek. Trenutačno se diljem svijeta u trgovinama testira M-scan usluga, koja zamjenjuje tradicionalne samoposlužne blagajne i omogućuje kupovanje putem mobitela. M-scan i slična rješenja ubrzavaju proces kupnje, jeftiniji su za izvedbu od često sporih i nespretnih samoposlužnih blagajni. No mnogi zaziru od novih tehnoloških rješenja u trgovinama. Pa Hrvatska će vjerojatno kasniti kao i većinom stvari. Nažalost, postoje oni early adapters ili nekakvi ljudi koji vrlo rano prihvaćaju tehnologije, no njih je uvijek jako malo, tako da sve te stvari dok ne uđu nekako mainstream, znači u široku upotrebu, njima treba poprilično dugo vremena. Naravno, jel da ćemo vjerojatno kroz nekoliko godina većina nas početi plaćati putem mobitela, dakle shvatit ćemo da je to jednostavno, da je to sigurno, ali ljudima je potrebno dugo vremena dok prihvate, dok se uvjere u nešto da je to zaista na takav način moguće. Amazon je otvorio nekoliko trgovina u Americi u kojima sustav senzora i kamera prepoznaje kupljene proizvode. Tako kupac uz veću uštedu vremena jednostavno izađe iz trgovine bez potrebe za skeniranje proizvoda ili čekanjem na blagajni. Svaki od tih sustava ima određene sustave kontrole. Recimo konkretno samonaplatne blagajne koje jesu, postoji sustav vaga pri čemu se važe specifična težina proizvoda koja onda detektira da li si ti skenirao i naplatio sve proizvode. Isto tako ovaj sustav samo skeniranja koristi putem umjetne inteligencije i nekim sustavom statistike s vremena na vrijeme određenog kupca prekontrolira, odnosno da li on naplatio svaki od 3, 4, 5 kontrolnih artikala i tako dalje. Ako se ustanovi u 2-3 kontrole da nije sve odskenirao i sve skupa, takvim kupcima se zahvalimo i kažemo da se koriste klasičnim blagajnama. Kupovina u virtualnom svijetu bez straha je već prisutna, no za sada je prihvaćena tek od nekolicine kupaca. I onda će u tom virtualnom svijetu doći do različitih mogućnosti istraživanja jednostavnijeg načina kupovine i možda će kad uđu u taj virtualni svijet lakše prihvatiti
i nekakve nove moderne tehnologije. Mnoge kompanije u svijetu ulažu jako puno u taj metaverzum i zasigurno će se u sljedećim godinama dogoditi nekakav veliki preokret, a i sama korona je pokazala koliko moramo biti preći u nekakav hibridni način razmišljanja i poslovanja. Tako da mislim da će čak se izgubiti ona granica između nekakve online kupnje i stvarne kupnje, jer će ljudi jednostavno zanemariti riječ online i prihvatit će da je kupnja putem interneta jednostavno kupnja. U trgovinama bi uskoro uz ljude mogli šetati upravo roboti, koji će imati informacije o cijenama, stanju zaliha i artikala na policama. Učestalo beskontaktno plaćanje smanjilo je potrebu za kontaktom, dok je uporaba inovacija u trgovini pokazatelj nužnosti digitalne transformacije, koja neće zaobići ni hrvatsko tržište. Poštovani gledatelji, budite uz Potrošački kod iduće subote. Do našeg idućeg susreta. Doviđenja.